Moli da drugi upoznaju ljubav Božiju. Tako ima neka osoba koju ne podnosiš, ne voliš, koja te povrijedila. Prikaži ju sada na oltar Isusu. Zahvali za nju. I moli Isusa, daj mi ljubav Isusa prema toj osobi. Moli za cijelu crkvu, na čelu s našim papom Franjom. Moli za sve mlade na svijetu. Za bolesne, za one mlade koji su bolesni, posebno za one koji ne prihvaćaju sebe, ne druge. Ako imaš neki križ, pridaj, predaj ga sada, Gospodine, reci. Gospodine, s tobom ga želim nositi. Prihvaćam ga.